Hrvatska motocross reprezentacija i ove godine nastupila na najvećoj i najprestižnijoj utrci Motocross of Nations. Bio je to peti uzastupni nastup kockastih na svjetskom kupu nacija, a uoči odlaska na 1800 km dugo putovanje, izbornik Danko Brajim postavio je sljedeći cilj. Pa očekujemo svakako to B finale, ulaz u B finale je realan i to bi trebalo po svaku cijenu ući u B finale i onda u B finale nedjelju jutro odvesti i napraviti što bolje rezultate. Vozači od kojih se očekivalo da ostvare postavljene ciljeve bili su Matija Kelava koji je vozio klasu Open, Janko Martinac u klasi MXGP i Luka Crnković u klasi MX2. Dečki su stazu Materli Basin prvi put imali priliku iskušati na subotnjem treningu. Mislim, na prvi pogled stvarno super, jako lijepa, velika, veliki skokovi, široki zavoji. Ove godine su malo promijenili stazu od prijašnjih godina. Pa je, staza je tehnički dosta zahtjevna. Sad je dosta duža staza, baš mi se čak jako sviđa jer ima puno skokova. Veliki su skokovi, ali svi su skokovi sigurni. Znači, gdje ga god skočiš, nema neke prevelike opasnosti da će doći do nekog pada. Malo jače stisneš zube i ideš dalje. Kroz vožnju se dosta raskopala, ali svejedno je jako, jako interesantna i jedno jako dobro iskustvo za nas vozače iz Hrvatske. Na izvlačenju startnih pozicija za kvalifikacijske utrke Hrvatska je imala dosta sreće s kuglicama i naši su vozači deseti po redu birali startnu rampu. Prva kvalifikacijska utrka bila je u klasi MXGP i u njoj je slavio slovenski reprezentativac Tim Gajser. Kako su se hrvatski vozači iskazali danas? Evo krenimo od klase MXGP. Janko je prvi izašao danas na stazu, 29. mjesto, jeste li zadovoljni time? Pa Janko prvijenac u reprezentaciji, 29. mjesto u ovoj konkurenciji, čak i nešto bolje nego što sam ja iskreno očekivao. Bio je pod dojmom jučer kad smo stigli, kad je vidio stazu do prvog treninga. Poslije prvog treninga već mu je malo lagano pao kamen sa srca. Utrka, trudio se, odvozio najbolje što zna, 29. mjesto, ok. Zahvaljujem se izborniku što me je pozvao da vozim i stvarno mi je velika čast biti ovdje na ovoj svjetskoj stazi gdje stvarno moraš pokazati da si top spreman da bi mogao uopće i odvoziti. To su svi uzori, znači dečki koji se voze godinama, koji su tu u svjetskom vrhu. I krenuti s njima je stvarno ono, neopisiv doživljaj, to ti srce ti hoće iskočiti od toliko adrenalina. Luka Crnković, klasa MX2, 22. mjesto. Luka je pokazao da itekako su važne ove utrke i ovo iskustvo koje je skupio na vanjskim utrkama ove sezone. Luka je najmlađi u našoj reprezentaciji sa najviše iskustva na svjetskim utrkama. Od njega se najviše danas i očekivalo i on je danas potegnuo kao što smo i očekivali. Njegovo 22. mjesto je najzaslužniji za ovaj ulazak u B finale. Treba biti na tim trkama i puno iskustva stjecati, jer nema to kod nas, nisu takve ni staze ni ništa. Tako da to ako ne ideš na to, ne možeš ni drugdje naučiti se. Sve u svemu, sve je solidno prošlo. U Lukinoj klasi MX2 pobjedio je Amerikanac Zack Osborne, a posljednju kvalifikacijsku utrku dana u klasi Open osvojio je Nizozemac Jeffrey Herlings. I ostao nam je Matija Kelava, on je završio 30. Kako se Matija vozio danas? Matija se vozio danas sa nekom dozom rezervacije, ali vjerujem da će on večeras posložiti si kockice u glavi i da sutra u B finalu da će biti 2-3 mjesta bolji nego danas. Nisam se previše opterećivao, ali nisam prezadovoljan, ali više iz razloga zato što znam po sebi koje su mi mogućnosti, znam da sam mogao bolje, neke stvari sam radio krivo, tek pred kraj sam to skužio, ali kako kažu, na greškama se uči. Evo, kada smo razgovarali uoči odlaska, rekli ste da je plan, odnosno cilj je završiti u B finalu. Uspjelo je, Hrvatska je 27. odličan zapravo rezultat i to ste tako i planirali i željeli. Pa želja nam je bila B finale, neki su bili čak skeptični da smo na knap za B finale,
Dečki su danas odradili super posao, ušli smo u B finale i sutra... A sutra očekujem, mislim, dat najviše sve od sebe, dat maksimum i biti što bolji. Pa ja bih bio prezadovoljan kad bi to B finale se odvezlo negdje oko sredine, znači nekako 7., 8. mjesto, to bi bilo savršeno. Sretno sutra vama i dečkima. Hvala. Poželjeno ostvareno. U utrci B finala u vrlo teškim uvjetima hrvatska je reprezentacija osvojila 8. mjesto i tako potvrdila svoju poziciju iz kvalifikacija te zauzela 27. poziciju u konkurenciji 38 najboljih svjetskih motocross nacija. Danko, evo uspješan dan za hrvatsku reprezentaciju. Iako je ovo bila stvarno blatna utrka, namučili su se, bilo je teško, ali evo 8. mjesto, tome ste se jučer nadali. Pa je, rekli smo da ćemo biti jako zadovoljni ako ponovimo uspjeh od jučer. I evo, ponovili smo 8. mjesto u B finalu, što znači 27. mjesto ukupno na MX of Nation. Mislim da je to, trebalo bi sad vidjeti po rezultatima, mislim da je to u proteklih 10 godina sigurno najbolji rezultat od hrvatskih motocross reprezentacija. Kako su izgledale vožnje? Evo, vidjeli smo Janko Martinac imao i ružan pad, nekoliko ružnih padova i nije mogao upaliti motor, bilo je svega danas na stazi. Pa evo, uvjeti jako teški, pobjednici su svi opće koji su završili utrku po ovoj blatnjavoj stazi, nije samo Janko imao problema, imali su i drugi vozači puno problema. Čestitke posebno Matiji Kelavi koji je u prvom krugu ostao zadnji, i ovoga digo se, stavio druge naočale i evo došao na izvrsno 16. mjesto. I evo, ukupno 8. mjesto i zadovoljni smo. Matija, jučer smo razgovarali, poželjela sam ti da se danas opustiš i da uživaš u vožnji. Doduše, malo je bilo teško s obzirom na količinu blata uživati, ali dao si sve od sebe i najbolji si hrvatski predstavnik danas. Pa je, danas je totalno drugačije nego jučer. Jučer je bilo suho, cijelu noć je padala kiša, bilo je, a uvjeti su bili jako teški, velike špure, blato, ono, bilo je, ajmo reći, snalaženje, trebalo je biti što smireniji, što točniji. Evo, ja sam se potrudio, imao sam dobar start, nažalost pao sam odmah poslije starta 2 puta, krenuo sam sa zadnjeg mjesta, probio sam se, sad ne znam točno do kojeg mjesta sam došao, ali sam zadovoljan sa svojim tempom i sa svojom vožnjom. Odličan nastup za Hrvatsku i još mi samo reci, da li je ljepše voziti Materli Basin po tvrdome kao jučer ili danas po blatu? Pa evo, mislim da je to lako procijeniti. Bolje ipak kad je tvrdo. Ja sam u jednu ruku htio da bude onak kak je bilo, ajmo reći, jučer, jer je bilo ipak veći gušt, ovo ipak i borba i naočale se napune i uglavnom ipak ljepše malo kad je tvrđa staza. Ovo je bila odlična vožnja za tebe i hvala ti, bio si puno opušteni i danas ipak pokazao što Matija Kelava zna, koliko god se to moglo u blatnim uvjetima. Pa je, malo sam jučer štekao i mislim uvijek može bolje, ali mislim da je ovo dosta dobro. Hvala ti. Hvala i vama. Pobjednici B finala bili su Slovaci, pa se pridružili vozačima 19 najboljih zemalja iz kvalifikacija. U nedjelju su vožene 3 finalne utrke, nakon kojih su na svjetski tron još jednom, 4. put zaredom, stali Francuzi. Drugo mjesto osvojila je Nizozemska, a treće zemlja domaćin Velika Britanija. Champions of the world again.